Ove godine na dan slavljenja održana 168. procesija s kipom Majke Božje. Zbog zarazne bolesti kolere, to je ljeta 1855. kako je zabilježeno, bilo dana kada je umiralo po 20 ljudi dnevno. U stanju straha i žalosti ljudi se utječu Majci Božjoj da za njih posreduje kod Boga. S molitvom na usnama odlaze u davno napušteni, ali nikad zaboravljeni stari park, jer je na mrijeg ostala stara zborna crkva s otarom i kipom Majke Marije s djetetom. U samostanu sagrađenom pored stare zborne crkve, nakon preseljenja u Novi Park, još su jedino stanovali oci Franjevci, koji su svetište održavali. Na dan stomorine, moleći se za čudo ozdravljenja, predvođeni svećenikom Don Šimom Meštrovićem, skupina ljudi gotovo spontano uzima knjig iz crkve i nosi ga u Novi Park. Veliki je pomor prestao, a stanovništvo Paga ostalo. Zavjet je učinjen i od tada svake godine na dan stomorine donosimo Marijinki u novu zbornu crkvu. 23 dana Marija i Isus urešeni zavjetnim darovima i cvijećem sa srebrnim krunama na glavama i na svečanoj nosici, pred kojim gori 6 zavjetnih svijeća, stoju u Novome gradu do dana proslave Marijinog rođenja Blagdana Male Gospe, kada ih se vraća u stari grad, da od tamo i dalje bdiju nad draginim gradom i otokom. Bog čudo učini nama važanima da se približimo njemu i pokušamo i budat putove svoga života popraviti. Slijedi pjesma Bliže, o Bože moj, Sarah Oliver Adams, za koju je glazbeno pisao Owen Wilson, i pjesma Milost Johna Newtona. Pozdravimo mušku glazbu Galiota Zvaka.